Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Predsjednik vlade Andrej Plenković i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić potpisali su sporazum za prvu fazu izgradnje nacionalne dječje bolnice koja će se nalaziti na mjestu nikada izgrađene nacionalne sveučilišne bolnice u zagrebačkom prigradskom naselju Blato. Ovo je tek prva faza koja će obuhvatiti izradu tehničke i projektne dokumentacije. Projekt je vrijedan više od 42 milijuna kuna, a 85% novca osigurano iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Nakon ove prve faze stvorit će se preduvjeti za prijavu projekta izgradnje nacionalne dječje bolnice za sufinanciranje europskim novcem, kazao je premijer Plenković i dodao kako je ovo projekt za generacije. Čini se kako san postaje stvarnost. Potpisan je okvirni sporazum o suradnji na pripremi projekta izgradnje nacionalne dječje bolnice, kojeg su potpisali predsjednik Vlade Republike Hrvatske i gradonačelnik Zagreba. Nova bolnica bi osigurala preduvjet za pružanje najsloženijih oblika zdravstvenih usluga uz visoku kvalitetu zdravstvene skrbi u skladu sa suvremenom medicinskom praksom na nacionalnoj i na regionalnoj razini. Smatramo da je ključno vrijeme da napravimo korake koji će unaprijediti zdravstvenu infrastrukturu. Bolnica u Blatu naravno ima svoju povijest, javnost je s njom upoznata, projekt koji se krenuo graditi samo doprinosima financirati je stao prije gotovo 30 godina. Ovo što radimo danas i nakon razgovora kojeg smo imali i ministar Kujundžić, ministrica Žalac, ministar Marić i naravno u svu suradnju i komunikaciju sa gradonačelnikom i njegovim suradnicima, odlučili smo napraviti onaj glavni iskorak. A glavni iskorak je da nakon današnjega dana, nakon što gradonačelnik i ja potpišemo ovaj sporazum, imamo godinu dana vremena da se uz ovako velika sredstva, to su sredstva od 42 milijuna kuna, izdvoje za zaista kvalitetan projekt koji će biti usuglašen i sa najboljom europskom praksom i pripremljen na način koji će omogućiti daljnje sufinanciranje. Zagrebački gradonačelnik se osvrnuo koliko ovaj projekt veže grad Zagreb i vladu. Predsjedniče vlade, hvala vam na tome što smo zajedno, jer grad Zagreb je 40% Hrvatske, a Hrvatska ne može, teško može bez Zagreba, Zagreb nikako bez Hrvatske. Mi smo suđeni jedni drugima na uspjeh, mi smo suđeni da budemo zajedno. I ovaj projekt nas veže. Samo ću pomenuti da je strategija razvoja grada Zagreba 17. do 21. godine definirala još 17. godine dječju bolnicu kao strateški prioritet. Nacionalna dječja bolnica objedinila bi sadašnje kapacitete Klinike za dječje bolesti Zagreb i dijelove pedijatrijskih kapaciteta zagrebačkih bolnica, te bi na jedno mjesto osiguravala zdravstvenu zaštitu reproduktivnog zdravlja. Ravnatelj Klinike za dječje bolesti u Klaićevoj ističe kako je ovo jedan od značajnijih projekata kojemu se raduje. Nadam se da je ovo danas prvi, ali vrlo konkretan korak, dakle ulazak u projekt i sa vrlo konkretnim daljnjim koracima, dakle da se naprave sve one pripreme od projekta, medicinskog sadržaja i svih onih drugih predradnji koje su potrebne da se uđe u projekt nove nacionalne dječje bolnice. Osim što je nacionalna bolnica od velikog značaja za male pacijente, od velikog je značaja i medicinskim djelatnicima. Jako puno. Dakle, današnja Klinika za dječje bolesti Zagreb, Klaićeva u staroj gradskoj jezgri, nedostatna kvadratima, to su 4 zgrade, od toga su 2 zgrade muzejske vrijednosti, da tako kažem, zaštićeni spomenici kulture, gdje jednostavno nemamo uvjeta za daljnje širenje i razvoj pedijatrijske dječje medicine. Fali nam najmanje 3 puta kvadrata, naravno fali nam parking, pristup za roditelje. Vlada Republike Hrvatske krajem 2018. godine donijela zaključak kojim se prihvaća prijedlog okvirnog sporazuma s gradom Zagrebom o suradnji na pripremi projekta izgradnje nacionalne dječje bolnice, koji je danas potpisan. Prvi je to korak ka izgradnji dječje bolnice, koja će se nalaziti na prostoru nikada izgrađene sveučilišne bolnice u zagrebačkom prigradskom naselju Blato. Ovog puta novac bi trebao biti osiguran iz europskih fondova, a prije više od 30 godina Zagrebčani su odvajali dio svojih plaća i mirovina za bolnicu koja nikada nije izgrađena. Ta devastirana građevina konačno bi trebala postati bolnica dostojna čovjeka. U tijeku je natječaj za izvođača radova za projekt energetske obnove zgrade Opće bolnice Bjelovar i stomatologije. Radovi bi trebali biti završeni do jeseni 2020. godine,
rečeno je na početnoj konferenciji tog 8 milijuna 200.000 kuna vrijednog projekta. Opća bolnica Bjelovar uskoro će dobiti novo ruho. Naime, u tijeku je natječaj za izvođača radova na energetskoj obnovi zgrade te bolnice, u kojoj se nalaze ginekologija, stomatologija, ambulante opće medicine, dispanzer za žene i popratni odjeli. Obnova će stajati 8,2 milijuna kuna. Rečeno je na početnoj konferenciji Europskog projekta energetske obnove zgrade opće bolnice Bjelovar i stomatologije. Od toga Fond za zaštitu okoliša sufinansira našeg projekta sa 60% sredstava, a Ministarstvo regionalnog razvoja sa 32%, a naš udio u tome, bolnički dio, oko 6%, tako da se nadamo čak možda ćemo naći nekog donatora pa će nam pomoći oko financijske konstrukcije da to kvalitetno obavimo. Bjelovarska županija ima potpisane ugovore koji su vredni uz euro projekte u vrijednosti pola milijarde kuna. Od tih pola milijarde kuna, polovica, dakle 4 milijarde kuna, odnosi se na investicije na području grada Bjelovara. Prva velika investicija koja će krenuti je upravo ova. Dakle, to je obnova zgrade bolnice u kojoj se nalazi ginekologija, ispitivanje za žene, ambulante i stomatologija. Početna konferencija projekta velik je dan za djelatnike opće bolnice Bjelovar, dodao je ravnatelj Aluš. Kako kaže, to je tek početak realizacije njihovih želja. Prvo, energetska obnova ove zgrade koja nakon toga će izgledati kao nova, a nadamo se i brzo početak gradnje nove bolnice. Kao što vidite, bolnica i županija zajedno, osim što sufinanciramo medicinskog kadra, ulažemo i u objekte da osiguramo bolje uvjete za rad i za dolazak i ostanak liječnika i medicinskog osoblja u našem gradu, što u konačnici garantira bolje uvjete i kvalitetnije uvjete za naše građane. Inače, Bjelovarska opća bolnica na red za obnovu došla nakon već određenih sličnih projekata energetske obnove vanjskih ambulanti. Znači, krećemo sa velikom energetskom obnovom, što puno znači za dom zdravlja, za pacijente i osiguranike našeg doma zdravlja, naravno i opće bolnice. Nama je jako važna ova energetska obnova. Referirat ću se najviše na stomatologiju, što će nam značiti veliku uštedu toplinske energije, veliki su troškovi, veliku uštedu struje, znači ostaće više sredstava za primarnu zdravstvenu zaštitu, za nabavu opreme, za edukaciju, što je vrlo važno u ovom segmentu. Projekt energetske obnove opće bolnice Bjelovar i stomatologije trebao bi započeti do ljeta ove, a završiti do jeseni iduće godine. Časopis Financial Times u svoju listu gradova budućnosti uvrstio Zagreb, te ga upisao na visoko 8. mjesto. Zagreb, ali i drugi hrvatski gradovi žude za investitorima i investicijama kojih je u Hrvatskoj premalo. Stvaranje preduvjeta za poboljšanje ulagačke klime bila je glavna tema ulagačke konferencije Zagreb Invest, koja je okupila domaće i strane investitore. Nakon samita u Dubrovniku održan je Zagreb Invest 2019. Konferencija koja je okupila domaće i strane investitore. Događanje je održano u organizaciji Centra za razvoj ulaganja, a pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije i Grada Zagreba. Hrvatska ima deficit investicija s javnim novcem, tako da smo ovdje danas predvidjeli nekoliko, imamo 10 case studija gdje ćemo predstavljati različite oblike ulaganja. Prema istraživanju prestižnog poslovnog lista Financial Times, Zagreb je rangiran kao 7. destinacija u kategoriji troškova, a 8. destinacija u kategoriji gradova budućnosti za 2018. i 2019. Ono što sprečava ulaganje u Republiku Hrvatsku je sporost administracije, a nedostaje i radne snage, no grad Zagreb je pronašao rješenje ovih problema. Grad u kojem djeluje 1/3 hrvatskih poduzetnika djeluju zato što se uistinu gradska administracija trudi svakodnevno različitim inovativnim i poslovnim modelima osigurati pozitivnu ulagačku klimu. Danas se potpisuje ugovor vezan za veliku investiciju, to je dječja bolnica u Blatu. Osim gradskih ulaganja i projekata, važno je spomenuti i one nacionalnog značaja. Jedan od njih je elektrana na biomasu u Grubišnom polju, koju je financirao Francuski fond za energetske sektore. Trenutno smo uložili 36 milijuna eura u elektrani na biomasi u Grubišnom polju i u izgradnji velikog pogona za sušenje drvne građe.
Sljedeće investicije su nam više vezane za ekologiju, permakulturu u gradu i puno vezano za edukaciju ljudi sa ekologijom. Inače, to nam je druga investicija u Hrvatskoj. Uložili smo i 76 milijuna eura u izgradnji vjetroparka u Ogorju. Francuzi su Hrvatsku prepoznali kao zemlju koja je vrlo plodna za strane investicije zbog dobre suradnje lokalne samouprave, a hrvatski zakoni su, kažu, na europskoj razini. Kad ulažete u neku zemlju, treba biti svjestan stanja u toj zemlji za ostvarivanje projekata u Grubišnom polju, kaže Loren Sasa, trebalo im je 6 godina, a jedino pitanje koje su im čelnici Grubišnog polja postavili glasilo je: što možemo učiniti za vas? To im je, kažu, dalo još dodatan poticaj za ulaganje na ovom području. Ulaganje u obrtnike i poduzetnike višestruko će se vratiti. Mišljenja su u gradu Novskoj da doista žele pomoći glavnim nositeljima gospodarskih aktivnosti na svom području. Novska je potvrdila brojnim gradskim potporama koje su namijenjene i poduzetnicima početnicima, ali i poduzetnicima i obrtnicima koji već godinama uspijevaju držati svoju gospodarsku djelatnost u Novskoj. Grad Novska, osim što izdašno pomaže poduzetnike početnike, po čemu je poznato u cijeloj Hrvatskoj, pomaže i postojeće obrtnike te poduzetnike sa svog područja. Grad Novska i s njima želi imati partnerski odnos, pa je prvi čovjek grada, gradonačelnik Marin Piletić, s obrtnicima i poduzetnicima koji su se javili na javni poziv za dodjelu gradske potpore u okviru mjere 1 i mjere 3, potpisao ugovore o dodjeli gradskih potpora. Kroz ove dvije mjere, očuvanje i razvoj tradicijskih i deficitarnih obrtničkih zanimanja i potpore za razvoj postojećih poduzetnika, mi sufinanciramo, odnosno subvencioniramo, dakle, samo u ovom krugu, dakle, 60.000 kuna. U ovom krugu Novska je ugovor o dodjeli gradskih potpora potpisala sa 6 obrtnika, to jest poduzetnika. Posebice mi je drago da je kroz ovih 6 postojećih obrta koje danas potpomažemo i kroz ove mjere, dakle, otvaramo 3 nova radna mjesta. Potporu grada Novske tako je ostvario i Daniel Herceg, čija obitelj obrt u Novskoj ima već duži niz godina. Ovu mjeru smo, znači, ostvarili treći puta. Mogu reći da je, što se kaže, da je svaki puta sve bolje i, što se kaže, u svakom slučaju puno pomogne u razvoju obrta. Mi ne zapošljavamo za sad nikoga novog i to, ali jako nam dobro dođe u razvoju tehnologije, pošto zna se da autoindustrija ide jako puno naprijed. Potporu grada Novske ostvario i Krešimir Ciprijanović, koji se već godinama bavi uzgojem cvijeća i povrća, a u novije vrijeme i proizvodnjom termogena na kruta goriva, u čemu su bili prvi u Hrvatskoj. Još jedan put hvala gradu na potpori i nadam se da to neće stati taksa. Potporu grada Novske ostvario je i Zoran Savić, koji je obrt naslijedio od oca. Sredstva su uložena u alat, opremu, zahvaljujem se, i dobro je što to ide brzo, znači početkom godine i neka se nastavi. Novska je ove godine javni poziv za potpore obrtnicima i poduzetnicima raspisala već u prvom dijelu godine, kako bi se što više njih imalo priliku javiti za dobivanje gradskih potpora, istaknuo je gradonačelnik Piletić. Da nam se ne bi dogodilo kao lani kad smo raspisali negdje u drugoj polovici godine, pa se ljudi javili, oni koji se javili, a Novci su zapravo ostali. Gradonačelnik Novske prilikom potpisivanja ugovora s ovih 6 obrtnika istaknuo je kako je grad u proračunu predvidio još novca za potpore obrtnicima i poduzetnicima, te da će zasigurno biti još dodjela gradskih potpora. Čini se kako brojne informacije o odvajanju otpada i recikliranju do nekih građana nisu još došle, iako čak i mališani u vrtićima znaju da otpad nije smeće. No neki o tome uopće ne vode brigu, već smeće bacaju u prirodi, što dovodi do stvaranja novih divljih odlagališta. Muku s tim problemom vodi i Kutina, na čijem je području u posljednjih 6 mjeseci evidentirano 20 novih divljih odlagališta otpada. Komunalni redari grada Kutine napravili su dodatni katalog u kojem su naveli lokacije svih divljih deponija registriranih na području grada Kutine, a sve kako bi se znalo gdje treba pojačano nadgledati teren kako se takve deponije ne bi dodatno širile. Oni po terenu su snimili skoro sve, ne mogu reći da su sve, ali skoro sve. Obišli su deponije, napravili su dodatni katalog. Mi sad imamo samo 5-6 lokacija koje su
ekstremne u onom dijelu i količinom i ovoga kvantitetom svega onoga što se tamo dešava. No međutim, mi imamo sad preko 20 novih lokacija koje su se desile u zadnjih 6 mjeseci. Pročelnik Gelešić je dodao da komunalni redari, obilazeći teren, kroz zabilješke i slike evidentiraju mjesta na kojima se neovlašteno odlaže raznoliki otpad. Ne mogu na terenu gdje zateknu samo odlagalište ništa napraviti, ali imamo primjer i da je podnešena i prijava, sudca za prekršaj, znači imamo primjer da je išla i sankcijska mjera, sankcioniranje, no međutim, na koliko ovoga je informacija, ono što je na prekršajnom sudu riješeno je sa opomenom. Sve dok se prekršitelji, to jest oni koji smeće odlažu na mjesta koja za to nisu predviđena, za takav postupak ne budu novčano kažnjavali, ljudi će i dalje smeće ostavljati gdje hoće, smatra pročelnik Gelešić. Dodao je da ljudi pri tome ne vode brigu o tome što takav način odlaganja smeća može prouzročiti. Kutina, nažalost, kao i brojni drugi gradovi, iz godine u godinu izdvaja sve više novca kako bi se sanirale divlje deponije. Kako što više približiti zdravstvenog stručnjaka i laika u njihovu zajedničkom cilju, preventivi i očuvanju zdravlja. Jedan od načina i u Karlovačkoj županiji jest Festival zdravlja, koji je po drugi put održan u gradu na 4 rijeke. Želja je isto tako poticanje i usvajanje stila zdravog života i usvajanje navika koje će poboljšati stanje zdravom prehranom ili redovitim odlaskom na preglede. Na Festivalu zdravlja u Karlovcu održani su i simpoziji o nutricionizmu, psihološkim temama, zdravstvenom odgoju, životu u zdravoj okolini, a željelo se upozoriti i na potrebu sudjelovanja građana u prevenciji akutnih i teških bolesti. Što se tiče odazive na preventivne programe za prevenciju, odnosno za rano otkrivanje raka dojke i rano otkrivanje raka vrata maternice, odaziv je prilično zadovoljavajući, no još uvijek imamo vrlo slab odaziv na testiranje na rak debelog crijeva. Ljudima je potrebno možda više ukazivati na to koliko je važno na vrijeme otkriti takve promjene, jer su one onda izlječive i život je moguć i dalje, znači u normalnim okolnostima, a odgađajući otkrivanje takvih promjena može doći do tolike progresije da zapravo život postane ugrožen. Neodgovornost prema zdravlju pokazuje i podatak da se na preventivne preglede debelog crijeva odaziva svega 20% pozvanih. Takvi pregledi proširit će se i na druga kancerogena oboljenja. Recimo rak prostate i to kod muškaraca, To vam još nije u nacionalnim preventivnim programima, ali će se ići za tim. I sad koliko sam upoznata, za sada u tim nacionalnim preventivnim programima će se uvoditi rano otkrivanje raka pluća kod pušača starijih od 50 godina, ali to samo ono što ja znam iz medija za sada. To znači još nije ništa što je zaživjelo. Zacijelo, najživlje je na Festivalu zdravlja u Karlovcu bilo na radionici bolnice za Medvjediće, edukaciji za najmlađe naraštaje, vrtićku pa i mlađu djecu, kako ne bi zazirala od liječnika ili okruženja u ordinaciji i slično. Često se doktore loše prikazuje od strane roditelja, ako su djeca loša da će otići kod doktora. Međutim, mi nastojimo ovakvim projektima zapravo razbiti to neko vjerovanje, da djeci približimo našu struku, da ih naučimo da to nije tako strašno i što im više moguće olakšamo posjet doktoru, koji naravno mi razumijemo da je stresan, ali evo, mi dajemo sve od sebe da bude što manje. Naravno, i to je na obostrano zadovoljstvo i nas kao liječnika budućih i djece, da njihovo liječenje bude što uspješnije. Kako ističu studenti završnih godina studija medicine koji su osmislili bolnicu za Medvjediće, slične edukacije osim djeci potrebne su i roditeljima, pa se ne bi događalo da, na primjer, brane cijepljenje, što je u Dubrovniku bio jedan od glavnih uzroka epidemije. Studenti medicine i na ovom Festivalu zdravlja Karlovačke županije željeli su ukloniti i takve stigme zdravstvene kulture, zdravlja i zdravstva. Obrtnička komora Zagreb i Udruženje obrtnika već tradicionalno organiziraju uskrsni sajam. I ove godine, uskršnje vrijeme, na glavnom zagrebačkom trgu sve posjetitelje dočekat će proizvođači suvenira
i obrtnici sa svojom bogatom ponudom unikatnih proizvoda, a za uskršnji vikend pripremili su niz radionica i bogat zabavni program za sve uzraste. Na glavnom zagrebačkom trgu otvoren je već tradicionalni uskrsni sajam proizvođača suvenira grada Zagreba. 16 obrtničkih kućica smještene su na zapadnom dijelu trga Bana Josipa Jelačića, gdje se može pronaći široka paleta ručno oslikanih predmeta od keramike i drva. Zagrebački proizvod za cijelu Hrvatsku, za cijeli svijet. Nadam se da će doći naši sugrađani i svi naši gosti ovdje na naš dio trga imati mali dio proizvoda zagrebačkih ruku u svoje kuće da ih podsjeća na grad i na ovaj Uskrs. Treći put zaredom ovdje na Jelačić placu, grad Zagreb brine o svojim obrtnicima. Grad Zagreb sufinancira posebno i bespovratnim sredstvima tradicijske zanate i obrte i deficitarne. I to je najplodnije tlo za razvoj obrtništva u gradu Zagrebu. Uskrsni sajam odlična je prilika da obrtnici predstave svoje radove. Tako da je nama, evo, obrtnicima koji se promoviramo, koji zarađujemo te svoje radove, jako puno znači. A i velika nam je satisfakcija što to možemo pokazati turistima na ovom mjestu koje smo dobili, evo, od grada Zagreba, tako da je, evo, opće zadovoljstvo svi u nas. Licitarska srca, ručno rađene i oslikane pisanice s tradicionalnim motivima glavna su ponuda na štandovima obrtnika. Ja sam baš umjetnica, sam školovana, sam kiparica i kod mene zapravo moja tehnika i moj nekakav životni stil da radim unikate. Sve što napravim to je zapravo modelirano, ručno napravljeno i svaki sajam je kod mene tematski. Tako da evo sad jedan veći asortiman je vezano uz Uskrs, to su te kokice, jaja, zečeki, ali osim toga ja imam i uporabne stvari jer ja radim sa galerijama, sa poslovnim partnerima i radim puno ono što oni žele, ali sve je to sa mojim dizajnom. Za uskršnji vikend pripremljen je niz radionica i bogat zabavni program za sve uzraste. Imaćemo radionice gdje će naši kolege tu prezentirati od oslikavanja pisanica, licitarskih srca i raznih ostalih radova što rade naši kolege obrtnici. Imaćemo i kuhanje fiša, to će biti petak, na veliki petak u 5 sati. Pozivamo ovom prilikom sve koji žele nam se pridružiti sa našim obrtnicima koji se zove Stričakovi mališani. Oni će donijeti, evo, tu fiš na trg i svi ćemo se malo pogostiti i počastiti. A za uskrsni ponedjeljak, to nam, evo, veliko zadovoljstvo i nadamo se da će biti jako i lijepo vrijeme i da će to uspjeti, ćemo svi imati doručak uskrsni. I dalam poziv za sve građane da posjete obrtnički kutak na glavnom gradskom trgu i na taj način pruže podršku zagrebačkim obrtnicima i njihovim originalnim proizvodima iz vlastite radionice, ali i pronađu neki proizvod kako bi obradovali sebe ili iznenadili svoje najmilije. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.